ima puno turista na Spoljeti i naravno nije tako ludo kao tijekom festivala, ali ima dosta stvari, dosta događanja, ajde. A po zimi naravno nema nikoga. Motovun živi u biti skoro cijelu godinu. Interesantno je to, znači famozni tartuf je cijelu godinu aktivan, znači od ljetnog tartufa, zimskog tartufa, tako da se stalno neke manifestacije dešavaju na bazi tartufa, terana, koje je sad vino vrlo poznato u cijelom svijetu. I evo, dolaze nam gosti iz cijelog svijeta, Amerike, Australije, znači pješačke ture, biciklističke ture. Pa evo, imamo dana šparuga. A za glumce i film i režisere ne poznam. Ne poznam, inače ne pratim kino toliko. That I co-write and co-produce with my friend Meshakai Wolf, which is the director of the film. And that movie is part of the Mala Mahala, which is a Romani program in the Motovun Film Festival. Pa ideja je zapravo rađena oko dekade inkluzije Roma, jer je Hrvatska sad predala predsjedavanje dekadom Crnoj Gori i kao završnicu toga smo zamislili ovaj program. Mislim, to je stalna tema, problemi s kojima se Romi susreću, podizanje svijesti o tome, inkluziju u društvo.